jer je za sve zapravo najvažnije kako u Hrvatskoj ostvariti opće dobro. Tu se susrećemo s pitanjem opće dobro. Opće dobro je prema učenju crkve, socijalnom nauku crkve, skup onih uvjeta društvenog života koji grupama i pojedincima omogućuju da potpunije i lakše dođu do vlastitog savršenstva. Drugim riječima, opće dobro omogućuje svakom čovjeku da može živjeti dostojno čovjeka. A cilj društvenog života jest povijesno ostvarivo opće dobro. Središnje pitanje stoga i ovih izbora, koje je povijesno ostvarivo opće dobro u ovom trenutku u Hrvatskoj. To konkretno za predstojeće izbore znači kako omogućiti takve uvjete života kojima će svaki, baš svaki hrvatski građanin moći živjeti dostojno čovjeka bez obzira na imovinsko stanje, znanstveni status ili položaj koji trenutačno obnavlja u društvu i državi. Zbog toga Katolička crkva kao vjerska zajednica progovara o društvenom životu i u konkretnim prilikama u svijetu u kojem žive njezini članovi, prema tome i o predstojećim izborima. I to je njezino legitimno pravo, kao što je legitimno pravo svake kršćanske zajednice u Hrvatskoj, da javno iznese svoje mišljenje o predstojećim izborima. Hoće li to vjerske zajednice u Hrvatskoj učiniti, vidjet će. Prije nego prijeđem na kratko predstavljanje prvoga dijela, želio bih još jednom naglasiti ono što je kolega Dugalić već rekao. Ova izjava nije ni političko, ni vjersko duhovno obraćanje. Ovdje je riječ o socijalnom govoru crkve, koji se od početka do kraja temelji na socijalnom učenju Katoličke crkve. Vjerujemo da će vjernici i svi ljudi dobre volje u Hrvatskoj to tako razumjeti i dobronamjerno uzeti preporuke ove izjave. I sada u izjavi dolazimo do politike i političkih stranaka. Politička zajednica postoji radi općega dobra, tako ju definira crkva u svojem učenju. Zadaća je svih političara i svih političkih stranaka i koalicija tražiti i težiti ostvarivom općem dobru u ovom trenutku u Hrvatskoj. U tom kontekstu je znakovita rečenica iz izjave: izbori nisu politička arena u kojoj je najvažnije pobijediti pod svaku cijenu. Hrvatski građani se pozivaju da razlikuju takve političke opcije od onih koje se istinski zauzimaju za opće dobro. Slijedi dio izjave koji govori o ključnim problemima s kojima se moramo suočiti u nadolazećem vremenu. To je prvenstveno demografska kriza, dolazak stranih radnika, odnosno pitanje useljeničke politike, i u tom kontekstu poticanje povratka hrvatskih iseljenika, kao i zaustavljanje daljnjeg iseljavanja hrvatskih građana u druge zemlje. Ja bih samo ovdje podsjetio da u crkvi u Hrvatskoj već duže vremena upozoravamo na demografsku krizu. U tom kontekstu podsjećam na 6. Hrvatski socijalni tjedan 2021. godine, na zbornik koji je predstavljen prošle godine. Tom prigodom je izdana i deklaracija 6. Hrvatskog socijalnog tjedna. Bilo bi dobro kada bi se i o tekstu deklaracije raspravljalo u ovoj izbornoj kampanji. Za Hrvate i hrvatske građane važno je nadalje rješavanje svakodnevnih problema, stoji u izjavi, kao što su zdravstvena i mirovinska reforma, politika socijalne skrbi, agrarna reforma, kao i način rješavanja društvenih, ali i iznimno važnih ekoloških pitanja. Slijedi dio izjave koji govori o vrijednosnim i svjetonazorskim pitanjima. U izjavi se spominju
poštovanje vjerskih sloboda u javnom životu, poštovanje života od trenutka začeća do prirodne smrti, neradna nedjelja, kao i sve prisutnije pitanje rodne ideologije. To su neka pitanja, postoje i druga. Potrebno je posvijestiti činjenicu da ne samo u osobnom i obiteljskom životu, nego i u javnom životu moramo se boriti za sustav vrednota u kojem želimo živjeti u budućnosti.